Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Jutros oko 8 sati i 20 minuta policija je zaprimila obavijest o pronađene dvije mrtve osobe u stanu u Zrinskoj ulici. Riječ je o muškarcu i ženi srednjih godina, a radi rasvjetljavanja okolnosti ovog događaja očevid je uz asistenciju policijskih službenika obavilo i Županijsko državno odvjetništvo. Riječ je o muškarcu 69. godište i ženi 76. godište. O ovome je obaviješteno Županijsko državno odvjetništvo. Očevid je u tijeku kojim će se utvrditi najvažnije ono što je vezano uz ovaj događaj, dakle bitne činjenice i okolnosti. Dakle, u povodu pronalaska mrtvih tijela u Slavonskom Brodu proveden je očevid i naložene su druge dokazne radnje, dakle radnja obdukcije i potrebnih vještačenja, pa će se utvrditi uzrok smrti i nastaviti kriminalističko istraživanje da se utvrde sve okolnosti tog događaja. Nasilna smrt je nastupila kod oboje, nasilnim putem. To možemo potvrditi. Brodski gradonačelnik je na sastanku organiziranom kako bi se pojasnila najavljena reforma pravosuđa. Ministar Orsat Miljenić iznio jedinstven stav brodske političke javnosti oko najave ukidanja sjedišta općinskog suda u Slavonskom Brodu. Za to postoji nekoliko razloga. Naime, svi veliki gradovi u Hrvatskoj ostaju sjedišta općinskih sudova, osim Velike Gorice i Slavonskog Broda, što je nedopustivo. Općinski sud u Slavonskom Brodu u teritorijalnoj nadležnosti pokriva duplo više stanovnika od suda u Požegi. U odnosu na Požegu, Slavonsko-brodski općinski sud ima dvostruko veći broj sudaca i zaprimljenih predmeta tijekom godine. Istovremeno, nadležnost suda u Slavonskom Brodu proteže se i na najdužu vanjsku granicu Europske unije, jer je smješten oko 500 metara zračne linije od graničnog prijelaza. Zbog svega navedenog, ministar pravosuđa Miljenić naglasio je kako se na zakonskim izmjenama, u sklopu kojih će doći do ukidanja pojedinih sjedišta općinskih sudova i općinskih državnih odvjetništva, još uvijek radi. Konačno odluku donijeće Hrvatski sabor, a pri tome će ovakve konkretne brojke biti od iznimne važnosti. Udruga veterana 3. bojne 3. gardijske brigade organizirala je tribinu i predstavljanje knjige Josipa Jurčevića pod nazivom Slučaj Perković – spašavanje zločinačke budućnosti. Knjiga je već ranije predstavljena u drugim gradovima, a veliku pozornost privukla je u Slavonskom Brodu jer iz prijašnjih iskustava znamo kako veliku dvoranu gradske knjižnice nije nimalo lako ispuniti. Čini se kako to nije problem za Josipa Jurčevića koji u knjizi ne nudi rješenje, već činjenice, no potrebno je još mnogo istraživanja za čitav niz otvorenih tema. Otvorio sam teme gdje se spaja hrvatska prošlost prije 90. sa sadašnjošću, to znači ovih 24 godine samostalne Hrvatske države, gdje se vidi da su strukture koje su vladale prije 90. zapravo preuzele pozicije moći u Hrvatskoj 90. godine, a da su pri tome glavni operator, moderator bile službe državne sigurnosti koje su u cijelosti preselile iz komunizma u Hrvatsku. Dakle, 750 djelatnika službe iz komunizma preselilo je u Hrvatsku. Paradoks je u tome što je ta služba prije 90. branila svim sredstvima komunizam i Jugoslaviju, pri tome glavni neprijatelj bila Hrvatska država i demokracija. Dakle, a 90. su trebali braniti Hrvatsku i demokraciju, a kako su je branili, vidimo po sadašnjem stanju u Hrvatskoj. Hrvatsko muzejsko društvo u suradnji s institucijama i udrugama iz kulture diljem Hrvatske priprema još jednu noć muzeja. Tradicionalno pada zadnji petak u siječnju, a ove godine sudjelovat će više od 200 muzeja, galerija i ustanova u 100 hrvatskih gradova. Slavonski Brod na čak 7 lokacija ponudit će različite sadržaje. Programe organiziraju Muzej Brodskog Posavlja, Muzej Tambure, Galerija umjetnina grada Slavonskog Broda u spomen domu Dragutina Tadjanovića, Salonu Becić i Galeriji Ružić, zatim Galerija Gol, a svoja vrata otvorit će i Salon Palače Radosavljević u Starčevićevo 1. Prvi puta u programe se uključuje i spomen dom Ivana Meštrovića u Vrpolju, a dobru praksu organizacije Noći muzeja nastavljaju i u Starom Slatiniku. Ovogodišnju program zapravo započinjemo projekcijom fotografija koje smo nazvali U naše vrijeme. To će dakle biti jedna retrospektiva društvenog i zabavnog života u Starome Slatiniku. Cilj nam je jednostavno prikazati kako se koja generacija Slatinjana zabavljala. U 19.30 uslijedit će jedna radionica izrada makramea koju će voditi nastavnica Zdenka Aničić. U našoj neposrednoj blizini, znači, nalazi se jedna crkvica Svetog Martina u Lovčiću,
pa za koju mogu slobodno reći da je vjerojatno jedna od najznačajnijih crkvica u Slavoniji. Nažalost, veliki broj ljudi koji žive u toj nekakvoj našoj okolici ima jako malo saznanja od toga. Stoga sam u 21 sat tajnik moje udruge, gospodin Josip Salantić i ja odlučili pripremiti jedno predavanje upravo na tu temu o povijesti crkvice Svetog Martina. Odbojkaši Broda završili su regularni dio natjecanja u prvoj A ligi skupina 2. Oni su među 8 klubova na kraju osvojili 6. mjesto s 3 pobjede i 11 poraza, te će u nastavku sezone zajedno sa Šibenikom, Opatijom i Zagrebačkom Kroacijom igrati u ligi za ostanak. U posljednjoj utakmici u prvom dijelu prvenstva odbojkaši Broda su na svom terenu ugostili drugoplasiranu Rijeku, koja nije imala većih problema protiv oslabljenih Brođana. U sva tri seta Riječani su dominirali, te su dva puta po 25-15 i jednom s 25-16 nadigrali svog domaćina. Pa nije moglo. Mislim, navikli smo na tehničara našeg prvog i srednjak, Josip Saboš, što isto nije bio. S njima treniramo svaki dan, ovi dečki što su za nas ih mijenjali, nisu tu na faksu, su, praktički nema ni jedan trening s nama, tako da je bilo teško igrati. Dali smo sve od sebe, borili smo se drugi set. Bilo je lila, vodili smo i da nismo fulali 7-8 servisa, bilo bi to drugčije. Tako da, žao mi još nismo uzeli taj set, zaslužili smo ga. Do kraja dana bit će oblačno s mjestimičnim slabim snijegom. Vjetar slab, najviša temperatura unutrašnjosti od -3 do 0 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u ovom pregledu vijesti. Hvala za pozornost. Lijep pozdrav.